Pozdrav ljudi, današnja tema Fitness Akademija će jaja i kolesterol. Ta kombinacija izaziva strah, međutim nisu sve informacije s interneta istinite. Danas ćete saznati zanimljive, a istovremeno znanstveno podkrijepljene podatke o jajima, njihovom sastavu, ali i o prednostima i nedostacima njihove konzumacije. Jaja su sastavni dio prehrane mnogih od nas. Ona su jedan od najdostupnijih izvora proteina i drugih važnih hranjivih sastojka. Sastoje se od dva osnovna dijela. Žuto narančastog žumanjka i tekućeg bezbojnog bjelanjka koji služi kao zaštita žumanjku. Pogledajmo oba dijela odvojno, počevši od bjelanjka. 90% bjelanjka čini voda, a preostalih 10% je protein. Uz to, bilanjak sadrži i male količine vitamina i masti. Međutim, njegova najvažnija komponenta su bilančevine, u kojima ćete pronaći svih devet esencijalnih aminokiselina. Kao rezultat toga, jaja se smatraju kompletnim izvorom proteina. Najpoznatiji protein u bilancima su albumin i avidin. Albumin odlikuje visok sadržaj aminokiselina, Stoga je popularan izvor proteina za osobe sa intolerancijom na laktozu. Albumin također sadrži sumpor koji vašem tijelu treba za stvaranje hormona. A vidin je manje poželjan dio bilanjka jer taj protein može vezati vitamine B skupine i na taj način spriječiti njihovu apsorpciju. Ali ne brinite, avidina se lako možete riješiti termičkom obradom jaja. Drugi Pomalo kontroverzan dio jaja je žumanjka. Sastoji se od 46% oleinske kiseline, oko trećine zasičenih masti i 16% poline zasičenih masti. U žumanjku ćete pronaći i aminokiseline, te je to sjajan izvor kolina koji razgrađuje masnu jetru. Sadržaj poline zasičenih masti u jajetu ovisi o prehrani i uzgoju kokoši. Jaja u supermarketima često imaju veći sadržaj omega 6 masnih kiselina, što može biti uzrokovano prehranom kokoši, točnije žitaricama koje su bogate omega-6. Kokoši u slobodnom uzgoju s prehranom koja sadrži omega-3 masne kiseline imaju uravnoteženiji omjer poline zasićenih kiselina. Upravo je visok sadržaj masti u žumanjku uzrok zabrinutosti zbog njihove konzumacije, što je pogreška, jer su hranjive tvari u žumanjku vrlo korisne. Protein, fosfitin u žumanjku je važan borac protiv upale u želucu i može smanjiti poteškoće s probavom. U žumanjku se nalaze i glikopeptidi koji štite tijelo od infekcija i na taj način poboljšavaju imunološki sustav. Zahvaljujući peptidima regulira se krvni tlak što smanjuje rizik od kardiovaskularnih bolesti. Karotenoidi, lutein i zeaksatin također su važni sastojci koji smanjuju razvoj problema s očima. Negativna popularnost žumanjka povezana je sa nedostacima njihove konzumacije. Najpoznatija bojazan je značajan udio kolesterola. U jednom prosječnom žumanjku pronaći ćete otprilike 213 mg kolesterola, dok dvije trećine tvori takozvani loš LDL kolesterol. 142 mg LDL kolesterola zabrinjava jer preporučeni dnevni unos obje vrste ne bi trebao prelaziti 300 mg. Tako ćete s jednim jajetom za doručak dobiti 66% svog dnevnog unosa. Drugo što plaši jest broj kalorija jer u kajgani napravljeno je od 3 jaja ima oko 225 kalorija. Ne treba zaboraviti ni na masnoću koja se nalazi u jajima. Iako žumanjci sadrže važne omega-3 i omega-6 masne kiseline, oni sadrže i manje poželjne zasićene masti. Sa jednim kajganom od 3 jaja unjećete 15 grama masti, od čega 5 grama čine zasićene masti. Riječ kolesterol zabrinjava puno ljudi, ali mnogima je to iz njima nepoznatih razloga. Kolesterol je tvar slična masnoći koja se nalazi u svakoj ljudskoj stanici. Za nas je koristan jer kolesterol može stvoriti hormon pregnenolon koji proizvodi kortizol ili testosteron. Od 1980. godine stavovi znanstvenika su se mijenjali te se svakih pet godina daju preporuke za reguliranje rizika povezanih sa konzumiranjem jaja. U 2015. godini u američkim smjernicama za zdravu prehranu navedeno je da jaja ne utječu na srčane bolesti. Jaja i kolesterol su stoga dobili zeleno svjetlo što je opet povećalo popularnost jaja zbog njihovog izvora proteina. Promjena stava o jajima dogodila se 2019. godine. To je uzrokovano opsežnom studijom koja je ispitivala utjecaj jaja i kolesterola na rizik od srčanih bolesti. Dokument uključuje šest studija koje su promatrale gotovo 30.000 muškaraca i žena u razdoblju od 31 godine. Tijekom studije dogodilo se više od 5400 kardiovaskularnih događaja i preko 6000 smrtnih slučajeva. Studija je dala nekoliko rezultata, ali dvije su činjenice doista zanimljive. Ako povećate unos kolesterola za 300 mg, rizik od kardiovaskularnih bolesti povećava se za čak 17%. Svaka polovica jajeta, viška dnevno, može povećati rizik od srčanih bolesti i smrtnosti za 6 do 8%. Istina je da je studija provedena na stanovnicima SAD-a koji jedu malo drugačije od europljana, međutim udio kolesterola u jajima je približno isti kao kod nas u Europi. Međutim, i dalje vrijedi sve s mjerom. Sigurno se pitate je li bolje jesti samo bilanke ili cijela jaja. Znanstvenici su otkrili da jedanje cijelih jaja više zasićuje i stvara ravnotežu između proteina i masti. U 2017 godini provedeno je istraživanje na mladim sportašima od kojih je dio jeo samo bilanke, a dio cijela jaja. Skupina koja je konzumirala cijela jaja imala je veću brzinu metabolizma mišića i stoga proizlazi i poruka za kraj. Ako je vaša prehrana uravnotežena, redovito vježbate i zdravi ste, brige o jajima i žumanjku su suvišne bili biste lišeni svih hranjivih sastojka koji se nalaze u žumanjku. Svatko od nas jede drugačije, pa nije moguće iznijeti univerzalni savjet o jajima. U današnjem dijelu saznali ste potrebne informacije o sastavu, prednostima i nedostacima konzumiranja jaja, ali i o rezultatima najnovijeg istraživanja. Ako vas zanima ova tema, pročitajte članak o jajima i kolesterolu na našem blogu a u komentaru nam napišite koliko vi pojedete jaja tjedno. Ako vam se video svidio, lajkajte ga i podržite ga dijeljenjem. Vidimo se u sljedećem dijelu Fitness Academy. Pozdrav!